Čista petica za human gest učenika medicinske škole u Prijedoru. Ana Lukić i Milica Veselinović, učenici drugog razreda smjera hemijski tehničar, kažu da su zajedno sa svojim drugarima iz razreda došli na ideju da se odreknu novca za užinu kako bi obradovali svoje starije sugrađane. U tome ih je podržao njihov razrednik Branislav Kecman, te su zajedno krenuli u akciju. Brzo su se organizovali, prikupili novac i kupili svježe voće koje su danas uručili korisnicima doma za starija lica. Stvarno nam je drago, jer nama je to stvarno ništa. Svakako da odvojimo marku dvije danas, svakako bi ih potrošili vjerovatno u nešto bez veze, a njima to mnogo znači. I drago nam je ako smo ih usrećili sa ovim danas. Odlučili smo da mali naš dio novca damo ovoj ustanovi, da im kupimo neko voće, jer to nama baš veoma malo znači, a njima vjerovatno mnogo. U našoj srpskoj tradiciji običaj je da se, dakle, da se jabuka kao stari srpski običaj da kao znak prijateljstva, dobre volje i dobre namjera. Pa smo mi evo u tom cilju i došli u ovaj dom penzionera sa dobrom voljom, dobrom namjerom da poklonimo tu jabuku sreće, zadovoljstva i zdravlja i da zajedno u buduće vjerojatno sarađujemo malo više. Humanu akciju mladih sugrađana pozdravio je i Lazo Tešinić, koji je 12 godina korisnik doma za starija lica. Riječi hvale stigle su i od direktora doma Bojana Becnera. Jako me obradovala poseta ova današnja. I oni se osjećaju odmah mlađi kad su ovako sa mladim ljudima. I još jednom mi se zahvalio što su odvojili ta svoja sredstva i došla ovdje kod nas u dom. I ja se nadam da ćemo i dalje sarađivati, da ćemo doći možda i mi kod njih malo posjetu. Učenici se nadaju da će njihovim primjerom krenuti i ostala odjeljenja, jer kako kažu, nečije malo nekome znači puno.